Može, pozdrav! Da. Zastava ovdje znači dovršenje dijela uspostave slobodne i nezavisne Hrvatske države. Šta mi preostaje još da vam obećam? Razumije se, prije svega Vukovar, taj simbol hrvatskoga otpora u obrani i uspostavljene nezavisne Hrvatske države. Vukovar i bogatu istočnu Slavoniju i Baranju, jer Hrvatska je bila i ostaće podunavska zemlja. Još uvijek nisu našli pravog odgovora kako smo to mogli postići. A pravi odgovor je u snazi većinske stranke Hrvatske demokratske zajednice na koju sam se mogao osloniti i ja i Vlada u Saboru u donošenju odluka i kojoj je hrvatski narod povjerovao. Razumije se, sve to što smo postigli nije bilo samo djelo članstva HDZ-a, nego većine hrvatskog naroda. Ali bez HDZ-a kao većinske stranke, bez takve politike kakvu smo vodili, razumije se da toga bilo ne bi. Od papina posjeta u jesen prošle godine pa do Oluje, Hrvatska je dokazala čitavome svijetu visok stupanj političke zrelosti, uljudbe, državne organiziranosti i snage. Hrvatska je priznata ne samo kao politički subjekt, nego i kao regionalna vojna sila koja je promijenila odnose, koja je stvorila preduvjete i za nove mirovne inicijative kakve vodi sada Sjedinjene Američke Države i međunarodna zajednica, jer bez takvih pobjeda kakve je izvojevala Hrvatska, te inicijative ne bi imale osnova. Crven, bijeli, plavi, to je barjak naš, volimo ga mi, bijemo ga svi, oduvijek je bio svetinja za nas, zapjevajmo braćo svi u glas.